da bude solidarna s generacijama koje dolaze i je koji je generacionalizam. Hvala, dobro Đurić. Nakon ovog etičkog konteksta možda mogu materijalija, ali da osobno ne mogu uvijek Tomova Bogdanovića koji je javne knjige geopolitički aspekti vode na te, kad geopolitika u Ivi, ono je mislim materijalija ili autor koji je ustanovio neki temelji principe. To je Bogdanović, to ga je zatak smislio. To je već sam se smislio, tako. Dame i gospodo, zahvaljujem se uredniku Večernjeg lista što me pozvala na ovaj skup uz jednu malu metodičku napomenu da je Centar za politološka istraživanja da je prije 3 godine, 2013. organizirao u sklopu svoga projekta CPI kao forum CPI-a kao globalna znanstvena mreža, dakle organizirao je raspravu na temu geopolitički aspekti nafte i vode. I u tom smislu, evo ovdje, ovdje su trojica aktera, Danko, Vjeran i Anđelko, dakle, nas trojica koji su smo sudjelovali na tom skupu i rezultat tog skupa je i ovaj zbornik geopolitički aspekti nafte i vode, što je ovaj zbornik pada u kontekst mojih isto teorijskih interesa za fenomen globalizacije s kojim se fenomenom bavio sustavno od 1999. U tom kontekstu, da ne bude ništa izvan ovog predmeta bavljenja, je i ovaj današnji prilog pod naslovom globalizacija i voda. Neko će na prvi moment se pitati kakve veze imaju globalizacija i voda. Kako globalizacija integrira svijet na svoj način, tako i voda integrira svijet na svoj način. Dakle, sve ima postoji unutarnja harmonija i u prirodi i u društvu. I u tom smislu, naravno, ja nisam ekspert za vodna pitanja, ali za politološko-sociološka pitanja kao profesor sociologije i politike imam pravo progovoriti na ovu temu. I u sklopu ovoga izlaganja ja ću se osvrnuti na 3 bitna momenta. Na ekonomsku globalizaciju, to je moment ekonomske globalizacije i vode, zatim na privatizaciju vode na neoliberalnim temeljima i na moguće ratove u budućnosti koji se mogu voditi zbog vode. S obzirom da sam ograničen vremenom, ja bih ipak to ukratko najjednostavnije. Dakle, prvi aspekt kojega ovdje tretiram je ekonomska globalizacija i voda. Ekonomsku globalizaciju možemo definirati kao vid globalizacije ili gospodarske integracije svijeta. Tomu valja razlikovati globalizam kao ekonomsku ideologiju integracije svijeta na neoliberalnim načelima od globalizacije kao procesa integracije svijeta. Akteri ekonomske globalizacije su Međunarodni monetarni fond, Svjetska banka, Svjetska trgovinska organizacija i nadalje transnacionalne i multinacionalne korporacije. Globalizacija kao vid druge modernizacije utječe na fizičku okolicu, klimatske promjene, poluciju, gubitak životne raznolikosti i vodne resurse. U gospodarskom smislu, voda je geopolitički i geoekonomski resurs. Uz napomenu da danas se sve više u politološkoj literaturi napušta koncept klasične geopolitike, a sve više se govori o konceptu geoekonomije. Dakle, voda kao geopolitički ili ponovo geoekonomski resurs zanimljiv je akterima globalizacije, nadalje se Svjetskoj banci i korporacijama. To ćemo vidjeti na primjeru svjetskih iskustava. Korporacije uvelike sudjeluju u privatizaciji vodnih resursa. Glavne vodne korporacije kao globalni igrači su Francuska transnacionalna korporacija Suez. Posluje čak u 130 zemalja sa prometom od 70 milijardi dolara godišnje. Druga po veličini korporacija je njemački RWE, to je nekakav konzorcij, sa 50 milijardi dolara godišnje. Pa da vidite kako ovaj predmet o kojemu mi želimo promišljati voda kao resurs, kako se tretira u ovom slučaju kao roba i naravno u literaturi, u ovim izvorima je velika polemika je li ona može biti roba ili je javno dobro. Oko toga se i vrti ovaj referat. Zatim, treća korporacija je francuska korporacija Vivendi,
Zatim, nama dobro poznati američki Bechtel, španjolski Agaus de Barcelona. Od multinacionalnih kompanija u Hrvatskoj u biznis sa vodom uključila se Coca-Cola. Za sada ona puni onu žutu ili smeđu vodicu, a za 20 godina će puniti samo bijelu vodicu. Prema Faya Andersonu, privatizacija vode predominantna je u Latinskoj Americi i Azijsko-Pacifičkom bazenu. Drugi aspekt, privatizacija vode na neoliberalnim temeljima. Najprije ćemo pokušati definirati termin privatizacije vode. Privatizacija vode je termin koji se koristi kako bi se objasnio postupak prodaje vodnog sustava privatnom sektoru. Privatizacija vode odvijala se na različitim načelima neoliberalnog tržišnog fundamentalizma. Postoje različiti modeli privatizacije vode, kao što su ugovor o zakupu, javno-privatno partnerstvo, koncesija, totalna prodaja, na primjer, u Engleske i Čilea. Privatizacija vode u Engleskoj odigrala se 1989. za vladavine Margaret Thatcher, a u Boliviji tijekom drugoga mandata bolivijskog predsjednika Huga Benzera, 1997. do 2001. U Boliviji se to odigralo pod utjecajem Svjetske banke i stranih korporacija, poglavito Bechtela. Kao razloge, sad ćemo pokušati istaknuti razloge privatizacije, pa ćete vidjeti kako da postoji prolet kontra razloge. Kao razlozi privatizacije vode spominju se veća učinkovitost, poboljšanje kvalitete usluga, ali se zanemaruje porast cijena nakon privatizacije i naravno otpuštanje radnika. Koncept privatizacije vode izražava snažnu oporu diljem svijeta. Voda se u većem dijelu svijeta smatra javnim dobrom. Privatizacija vode u mnogim zemljama izazvala burne reakcije oporbe, političkih stranaka, udruga civilnog društva i antiglobalizacijskih pokreta u obliku javnih prosvjeda, negdje i nereda. Kao primjer nereda navode se oni u Boliviji 2000. godine. Zatim se spominju neredi u Gani, Urugvaju 2004. godine. Što se Hrvatske tiče, ona je po zalihama vode, prema nekim izvorima, na četvrtom, čak petom ili petom mjestu u Europi i na 42. mjestu u svijetu. Možebitna privatizacija vode izazvala bi otpor i polemiku u različitim dijelovima civilnog društva, uključujući i crkvene krugove. Navodim jedno razmišljanje direktora Hrvatskih voda, gospodina Pusarića, je točno da tako se zove? Da. Dobro. Izjavio je da niti jedan zakon ne predviđa privatizaciju voda.